Konferencija za brak, obitelj i veze pod nazivom Zadrži smjer u organizaciji društva Kristofori održat će se 23. i 24. rujna u svetištu Majke Božje Remetske u Zagrebu. Više o konferenciji rekao nam je Daniel Katanović, voditelj tima i konferencije. Radi se o konferenciji, prvenstveno smo nekako usmjereni kroz konferenciju za brak, znači za odnose u braku, s obzirom da smo kroz i naše programe koje imamo i gdje smo pokrenuli još 2018. Vidjeli veliki, veliki problem oko nerazumijevanja o braku i borbe za brak. Konferencija će najviše se usmjeriti na brak, znači na odnose u braku, ali isto tako usmjerit će se i na one koji se tek pripremaju za brak, na samce, kao što smo ovdje naveli, znači za one koji su u vezi. Zašto? Zato što smo mi, evo, supruga i ja osobno, saznali tek nakon određenih niza godina neke stvari, a prije toga neznanje o tim stvarima, neznanje o mnogim stvarima koje su uistinu utjecale jako ružno na naš odnos, nerazumijevanja, mi jednostavno smo propustili puno toga što smo mogli. Tako da oni koji krenu već u vezi primjenjivati ove stvari, a to je ono što gospodin kaže, muško je muško, žensko je žensko, imaju velike, velike temelje za brak i za bračni život. Prvog dana susreta Božja pobjeda animirat će slavljenje, a drugi dan bit će dom molitve Slavonski Brod. Na konferenciji se Boga želi staviti na prvo mjesto. Slavit će se i sveta misa. Drugi dan susreta bit će mogućnost u sklopu mise za obnove bračnih zavjeta, znači oni koji su naravno u braku. U sve to imat ćemo i svjedočanstva polaznika naših grupa, male grupa Ljubav i poštovanje, znači o tome ćemo evo možda malo i progovoriti kasnije, gdje ćemo vidjeti koliko je na njih utjecalo ovaj, znači ta poruka Ljubav i poštovanje, svega ono što mi evo nastavimo kroz naše programe učiniti. I ono što je možda nekako srž svega ovoga, nakon svega toga bit će 4 predavanja gdje ćemo govoriti o ljubavi i poštovanju, kako ljubav i poštovanje mogu utjecati, što to uopće znači. Znači što znači konkretno ljubav i poštovanje u braku i u odnosima, to je jedna od tema. Onda ćemo imati temu koja će govoriti o sili i snazi sakramenta braka i o tajstva bračne postelje. To je jedna tema koja je često puta toliko, bih rekao, možda onako spominje se, ali uvijek na nekakvim marginama i uvijek s nekakvom zadrškom, a izuzetno, izuzetno bitno, jer evo osobno mogu reći da smo supruga i ja imali velikih problema na tom području spolnosti, jer evo mogu slobodno reći da to na to jako koristi naše neznanje i različitost muškarca i žene da jako odvaja i stvara velike pomutnje u braku baš na tom području. Jedna od važnih tema bit će i krivi pogledi na ljubav, koje kao obrasce ili krive slike preuzimamo iz okoline u kojoj smo odrasli. Četvrta tema bit će tema o duhovnom ratovanju. Znači duhovnom ratovanju gdje mi nismo svjesni. Ono što se često događa da kad upadnemo u nekakve sukobe, te lude krugove kako ih mi nazovemo ili generalno, mi ćemo uvijek naći krivca nekako. Evo, ne znam, da sad slušatelji koji nas ovog trenutka slušaju, da posebice oni u braku, kad bi sad pomislili, kad uđete u nekakav sukob, ko će biti tvoj prvi neprijatelj u tom trenutku? Uvijek ću nekako tu istaknuti kao supružnika ili neko koji je ispred mene, ali u biti nismo svjesni mnogi stvari koje leže u tom duhovnom ratovanju, kako nas Sotona, a tu ćemo puno dati primjera iz Božje riječi i objasniti kako se možemo naravno braniti od toga i na što nas gospodin poziva, kako biti u tom duhovnom ratovanju, jer u konačnici sve ovo što se događa u našim odnosima je cilj potpuno suprotan od onoga što Božja riječ i Božje kraljestvo navješćuje za brak, a to je da je brak institucija i sakrament koji u biti je preslika Boga, Oca i Trojstva na takav način, Sotona to želi zakrenuti. Susret počinje 23. rujna u 17 sati i završava u 21 sat, a 24. rujna od 9 sati ujutro do 15 sati. Prije svete mise i prvog i drugog dana bit će mogućnost ispovjedi. Prijave za sudjelovanje uživo su završile, a za sudjelovanje online traju još do kraja 22. rujna.
Prijaviti se možete na društvenim mrežama Facebooku i Instagramu. Naziv profila je Ljubav i postovanje. Prijaviti se možete i putem online obrasca. Prijaviti se možete putem poveznice u opisu profila. Svi oni koji se nisu htjeli prijaviti za sudjelovanje uživo mogu doći, samo za njih neće moći biti osiguran ručak drugog dana konferencije. Za sve dodatne informacije možete se javiti e-mailom ili na broj ispisan na ekranu. Na samom susretu moći će se nabaviti knjige o braku, o spolnosti. Naslovi će biti po promotivnim cijenama, a za vrijeme pauze sudionici će se moći prijaviti na ostale njihove programe putem QR koda. Svi koji dođete na konferenciju zasigurno ćete otići ohrabreni raditi na svojem braku. S gospodinom, vjerujte mu, onda ćete znati kako zadržati smjer.